Centralne vijesti. Radio Nacional. Prekrasan glas Sanje Rupel uveo nas je u još jedne vijesti Radio Nacionala. Koje, nažalost, neće biti prekrasne, ni blizu toga, osobito ne početak apokalipsa u Bosni i Hercegovini. Gradovi odsječeni, kuće srušene, raste broj mrtvih. Vodostaj Save kupe odre u porastu, u Ogulinu poplavljene kuće i podrumi. Plenković izgubio živce, derao po Milanoviću. Potpuni poraz institucija Dječak, zbog kojeg se ispisao cijeli razred, radi probleme i u novoj školi. U zemlji ništa novo. Stravične vijesti i gotovo apokaliptični prizori neprestano pristižu iz susjedne Bosne i Hercegovine, gdje su neviđene poplave, a zatim i mnogobrojna aktivirana klizišta prema trenutno dostupnim, premda još uvijek neslužbenim podacima, odnijele 18 života. Stanje i dalje ostaje vrlo, vrlo ozbiljno i svi ljudi moraju shvatiti dramatičnost koja je Bosnu i Hercegovinu snašla nakon poplava. Uporno ponavlja glasnogovornik vlade Hercegovačko-neretvanske županije Darko Juka, koji na građane najpogođenijih područja susjedne države apelira da ne idu u rizična područja. Ono što je ključni apel koji treba širiti je da nitko ni u kojem slučaju od građana ne kreće u ovom trenutku prema Jablanici i Konjicu, jer su doslovno životi u pitanju. U ovom trenutku je naravno fokus na spašavanju ljudskih života. Ljudski životi ozlijeđenih brojnih građana spašavaju se iz minute u minutu zahvaljujući predanom radu vatrogasaca i mnogobrojnih hitnih službi. Na terenu je i vojska koja pomaže unesrećenicima, osobito u sjevernim dijelovima Hercegovine te središnjim dijelovima Bosne. Situacija je vrlo zajebana. Uz golem broj ozlijeđenih građana, dodatnu nevolju čini i velik broj građana koji se vode nestalima te za kojima se neumorno traga. Tri općine su za sada proglasili stanje prirodne katastrofe, Fojnica, Kreševo i Kiseljak. I dalje izrazito teška situacija u naselju Donja Jablanica, gdje je prilikom odrona zatrpano ostalo najmanje 30 ljudi. Velik broj spasitelja kojima u pomoć pristiže i odgovarajuća mehanizacija pokušava doći do ljudi koji su ostali ispod ruševina. Ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Elmedin Konaković hitno je posjetio upravo Donju Jablanicu, odakle je medijima vidno potresen rekao kako je to jedan od najgorih prizora kojima ikad u životu svjedočio. U Donjoj Jablanici je i ministar obrane Bosne i Hercegovine Zukan Helez, koji je pojasnio kako je jedan dio ovog naselja potpuno pod vodom, dok je drugi potpuno pod kamenom, a koji su uslijed poplava odronio iz obližnjeg kamenoloma. Jednako kolegi ministru od vanjskih poslova Konakoviću i ministar obrane Helez nije izrazio velike nade da će itko od 30 odronom zatrpanih ljudi biti živ izvučen. Predsjedateljica Vijeća ministara BiH Borjana Krišto zatražila je pomoć susjednih zemalja i članica Europske unije u vezi s otklanjanjem posljedica katastrofalnih poplava. Na ovaj se apel promptno odazvala i naša država, kako je to potvrdio premijer Plenković, izrazivši brigu i žaljenje. Kratko sam se čuo sa gospođom Krišto, mi smo već na razini svih resora koji su tu indicirani ponudili pomoć Bosni i Hercegovini. Ovo su velike katastrofe, ima, koliko sam čuo, i žrtava, uputili smo sućut i spremni smo pomoć i Crveni križ i Hrvatske vode i vatrogasci, Hrvatska vojska, policija, kogod bude mogao, daćemo potporu, samo čekamo specifikaciju zahtjeva sa strane Bosne i Hercegovine. Žao nam je da se to ovako dogodilo, ovako naglo i tako velike štete i ljudske žrtve. Diljem Sjeverne Hercegovine i Središnje Bosne, kao što smo već rekli, uz vatrogasce i mnogobrojne hitne službe na terenu je i vojska. Svi imaju pune ruke posla jer su cestovne linije u prekidu ili su značajno oštećene, a čak ni sve mobilne telefonske mreže nisu u funkciji. Srećom, telefoni barem jesu u funkciji u drugim dijelovima države Bosne i Hercegovine, pa se već počelo s telefonskim prikupljanjem novčane pomoći. Akciju je pokrenula humanitarna organizacija Pomozi.ba, o kojoj možete više saznati internetskom pretragom imena organizacije Pomozi.ba. Novčana je pomoć područjima koje je zadesila katastrofa praktički brzinom munje stigla od čelnika bosanskih Srba Milorada Dodika, koji je uplatio po 50.000 konvertibilnih maraka svakoj od pogođenih lokalnih zajednica. E, takvog Srbina želim za susjeda u Bosanskoj krajini. Bolje ne ide od toga. Kažem, alo, emisiju, ja sam ovdje glavni bajak.
I Dodikov Pajdo, naš ali prezidente Zora Milanović, izrazio je snažno žaljenje zbog nesretnih sudbina naših susjeda, odlučno poručujući da je naša Hrvatska solidarna i spremna pomoći prijateljskoj i susjednoj zemlji. Evo što su između ostalog natipkali iz ureda predsjednika Republike. Sa žalošću i zabrinutošću pratim strašne vijesti o poplavama i izražavam potporu spasilačkim službama koje čine velike napore kako bi pomogle ljudima pogođenim tom elementarnom nepogodom. To je nepošteno prema tom narodu i prema Bošnjacima i Srbima i Hrvatima koji su moj narod. I predsjednik susjedne Srbije Aleksandar Vučić velikodušnu je pomoć ponudio Bosni i Hercegovini izjavivši kako njegova država na raspolaganje daje helikoptere, čamce, ma svaku vrstu podrške i pomoći, pa čak i financijsku, samo nek čelnici Bosne i Hercegovine kažu što im treba. A što hoćete od mene? Ja sam politički veteran, Vuk. I dok se poplave polako, ali sigurno primiću i susjedne Crne Gore, još se jedan od poštenih igrača javnog života nesebično uključuje u akciju pomoći. Uz običajno patetičan tekst na društvenim se mrežama i izdašnom novčanom pomoći, sada svoj novoj domovini pohvalio najpoznatiji bjegunac Hrvatskoj ruci pravde, Zdravko Mamić. Jer smo puni ko brod. Bivša faca zagrebačkog Dinama uplatila je 50.000 maraka ugroženima. Mamić je uplatu obavio preko malo prije spomenute humanitarne organizacije pomozi.ba te poslao emotivnu poruku. Od jutra mi se srce para gledajući prizore prirodne katastrofe. Razoreni gradovi, velik broj odnesenih života traži brzu reakciju svih. Pozivam svoje prijateljice i prijatelje da slijede moj primjer, te donacijom u skladu sa mogućnostima uplate za one kojima je pomoć najpotrebnija. Kajmo! U zemlji ništa novo. A nije ni kod nas u Hrvatskoj situacija bajna. Naime, zbog obilne kiše rastu vodostaje rijeka diljem zemlje. Oborina je bilo i danas i noćas, ali ipak znatno manje nego u Bosni i Hercegovini. Međutim, stalni porast i Save i Kupe i Odre ne sluti na dobro. Na području Ogulina je poplavljeno 10 kuća i 50 gospodarskih područja. Dio stanovnika je bez struje jer je u centru Ogulina isključena trafostanica koja je poplavom bila ugrožena. Kako se doznaje od neumorne ekipe Hrvatske gorske službe spašavanja, neka su naselja zbog poplava potpuno odsječena. Voda donijela, voda odnijela. Da. Iz Hrvatskih voda poručuju da će vodostaj Kupe u Karlovcu biti iznad 800 cm i nastoji se minimalizirati moguća šteta. To je opasna situacija. Novu opasnu situaciju, kao da nam ovih prirodnih već nije preko glave, danas je zazvao naš dični premijer Plenković, saslušavši brdo novih kritike uvreda na račun drugog pola tvrde kohabitacije, naravno predsjednika Republike Milanovića. Jesus. Možemo li biti sigurni od ovakvih stvari? Plenković je, sudjelujući na otvaranju 26. izložbe tradicijskih proizvoda Jesen u Lici u Gospiću, nakon službenog dijela programa koji je odradio galantno, postao posve razjeren i prilično drsko se obratio medijima te ustanovio kako je prezidente Milanović priča sve same gluposti vezano u slanje hrvatskih vojnika na obuku za Ukrajinu, a da stvar bude gora, takve gluposti, kaže on, prenose i mediji. Pa evo što sve ljuti našeg Plenkija. Jako sam nezadovoljan time da jučer po 75. put na portalima gledam da je to sukob oko slanja hrvatskih vojnika u Ukrajinu. Dakle, moraš biti debil pa da napišeš u nekom mediju da se hrvatski vojnici šalju u Ukrajinu ako je riječ o potpornoj misiji koja u aktu vlade kaže to se odvija na teritoriju NATO-a, a niti je Ukrajina članica NATO-a, niti je Wiesbaden u Ukrajini nego u Njemačkoj. Kako slatko je, kako slatko je. Das war ein Befehl! Der Angriff steigert war ein Befehl! Ovaj hićo ih sjedne ko ono, nevjerojatno. Razljučeni, razjareni premijer Plenković, nakon što je ustanovio da je država u hibridnom ratu zbog svih nas, običnih malih peljavih radnika u medijima, salu kritika sasvoji uvaženim političkim analitičarima i komentatorima. Nema što, sve pošteno za svakog ponešto.
Ne može se obmanjivati hrvatsku javnost i reći da, da, ovako je to otprilike. On će reći je, Rusija je agresor, agresor, Ukrajini treba pomoć, ali ne mi. Šta je to? Ne smijemo pristati na to. Ja sam očekivao lavinu udara razornih, najpametnijih političkih komentatora u Hrvatskoj, koji će reći Milanoviću kako te nije sram. Em nećeš pomoć žrtvi, em lažeš. Ništa od toga. Tako sam. Nothing sweet about me. I još kampanje. Ja s tim nemam veze. Ej, to su tako jeftine fore. Hrvatski eter će reći, evo opet se svađaju. U zemlji ništa novo. Ništa novo. Danas je ispred Zagrebačke osnovne škole Savski Gaj održan manji prosvjed roditelja učenika koji svoju djecu nisu poslali u školu zbog problematičnog djeteta i to istog onog koji je ljetos izazvao ogromnu pobunu u jednoj drugoj školi i zbog kojeg se cijeli razred ispisao iz škole. No naš ministar Fuchs i njegov obrazovni sustav pametno su se domudrili, imaju isto rješenje kao katolička crkva. Kad si loš, samo te prebace na drugo mjesto. Dakle, klasika u Hrvatskoj. Birokracija se maksimalno zaplela. Dijete je sad u drugoj školi, opet je priča ista. Epilog sastanka s ravnateljem je da nitko ništa ne može. On je rekao da postupa po proceduri. Jednako je vrhunski odgovor osnivača škole grada Zagreba i Tomaševića uprave koji kažu: ništa nas ne pitajte, mi smo ovdje biciklom i imamo neki akcijski plan. Uveli smo građanski odgoj, puno učenika ide na izvannastavnu aktivnost u kojoj pričaju o miru i ne nasilju. Živ, niko nije kriv. Tako je. Posebno je fascinantan odgovor stručnjaka iz Fuchsovog ministarstva znanosti i obrazovanja. Oni kažu, imajte empatije s djetetom. Ne s ostalom djecom, nego s ovim koji je premješten. S roditeljem. Dakle, ukratko, učenica opet neće ništa, barem dok sudbinu te djece ne doživi neko dijete, nekog guzonje iz ministarstva ili recimo gradskog ureda. Loptajte se institucije. Danas przimo za vas! A danas smo imali posebno gosta na našem vrućem stolcu, na vrućem stolcu Radio Nacionala. Danas se sjedio gradonačelnik grada Zagreba, Tomislav Tomašević, poznati kao Senf. Grad je proglasio pobjedu u plinskom ratu jer je 150.000 Zagrepčana ostalo u Zagrebačkoj gradskoj plinari. Po mnogima, greška gradonačelnika što je Međimurje plin uopće došao u priliku dobiti natječaj i kako komentira natječaj HERA. Ta odluka je bila u svibnju i onda smo je trebalo zapravo HERA donijeti odluku u srpnju koja će biti nabavna cijena plina koja se ugrađuje u ukupnu cijenu plina, jer ovo što je bilo natjecanje do svibnja je bilo zapravo natjecanje za maržu koja se nadodaje na nabavnu cijenu plina i bez te cijene plina ne može GPZO pristupiti ni jednom kupcu i reći hoćete li preći kod nas na tržišnu uslugu, ovo je naša cijena, jer ne može reći koja je cijena. A sad Tamarino, životno pitanje. Pa dobro, svih nas, nije to samo moje, ja slučajno živim blizu. Smrdi to već 20 godina. Nepodnošljivo smrdi. Da, evo idemo dalje. Znamo da je obećao zatvoriti Jakuševac, no za sada očito ništa od toga, čini se. Na ovom brdu počinje bitka za Zagreb. A što sad kaže? Država ga malo zaje, da ne kažemo šta, čini se. To se ne može riješiti bez države i morate biti usklađeni sa nacionalnim planom gospodarenja otpadom, ne možete dobiti studiju utjecaja na okoliš od koje odlučuje ministarstvo, ne možete dobiti lokacijsku dozvolu, ne možete dobiti novac iz EU fondova o kojem opet ide kroz ministarstvo ili kroz fond za zaštitu okoliša. Znači ništa od toga ne možete riješiti države i onda svaki sastanak sa ministrima druge informacije, evo sad će natječaj, evo bit će ovakvi uvjeti natječaj, pa na kraju budu drugačiji uvjeti natječaja. Kritiziraju Tomaševića i zbog podilaženja crkvi zbog zemljišta za Dinamov stadion, za koje je crkva dobila 10 lokacija, a on sam prihvatio izgradnju crkve na Savici, gdje je svojedobno kao aktivist prosvjedovao. Ja sam se protivio izgradnji crkve ne na Savici, nego u parku na Savici. Nova lokacija nije u parku. Postoji obveza grada Zagreba, sporazum koji je potpisan 2007. gdje je zamijenio grad Zagreb zemljište sa crkvom i obvezao se da će ustupiti zemljište negdje u mjesnom odboru Trnjanska Savica, negdje, a za izgradnju crkve. Mi tu obvezu imamo od prije i mi to kao grad Zagreb moramo ispuniti, ali ne na lokaciji gdje sam prosvjedovao, a to je bio park. Iz svijeta!
iz svijeta. Izraelska vojska potvrdila je da napala podzemni tunel koji prelazi iz Libanona u Siriju. Potvrđeno je to nakon što je ranije danas objavljeno da je cesta u blizini graničnog prijelaza između dviju zemalja pogođena u zračnom napadu. U južnom predgrađu Bejruta, neposredno pokraj zračne luke, pogođena je zgrada ispod koje se nalazio bunker. U njemu je navodno bio Hašem Safijedine, nasljednik ubijenog vođe Hezbolaha Hasana Nasralaha. Njegova je sudbina još nepoznata. Iranski vrhovni vođa Ajatolah Al-Hamnei pozvao je muslimanske narode da stvore pojas obrane od Afganistana do Jemena i od Irana do Gaze i Libanona. Ajatolah je govorio dok je predvodio molitvu petkom u Iranu prvi puta u 4 godine. No osim poruke koju je poslao nakon eskalacije sukoba s Izraelom i masivnog iranskog raketnog napada na tu zemlju, pažnju je privukao i time što je za vrijeme obraćanja stajao pored puške i čak je držao u ruci. Živ, niko nije kriv. Rusija na najvišoj razini odlučila ukloniti talibane s popisa terorista. Rusija polako gradi veze s talibanima od kako su preuzeli vlast u Afganistanu u kolovozu 2021. nakon što su se snage predvođene SAD-om povukle poslije 20 godina rata. Pokret je dalje službeno zabranjen u Rusiji. Majčica Rusija ima problematičnu povijest s Afganistanom, gdje je sovjetska vojska izvela invaziju 1979. kako bi podržala promoskopsku vladu, ali se povukla 10 godina poslije nakon što je podnijela teške gubitke koje su joj nanijeli muđahedinski borci. Inače, nijedna država nije formalno priznala talibane kao legitimno vodstvo zemlje, iako su Kina i Ujedinjeni Arapski Emirati prihvatili njihove veleposlanike. Centralne vijesti Radio Nacionala. Vraćamo se sada u Domaju. Stigla je nova kaznena prijava protiv Veljka Kajtazija, javlja tako RTL. Vezana je uz financijske malverzacije u izgradnji kulturnog romskog centra u Želiski u općini Barban. Predmet je iz DORH-a proslijeđen USKOK-u. Podsjetimo, Nacional je objavio da je Kajtazi, koji je kao zastupnik član vladajuće većine, ljetos fizički napao svoju suradnicu Suzanu Krčmar. Poslušajmo što je novinarima danas rekao Kajtazi. Bilo je jakih tonova, to je točno, jakih tonova, a sve ono ostalo čućete, evo danas, evo ja vas niste molim, dakle prešli tu granicu, niste lupili. Ja vas molim, naravno da nisam ovlašten za nikakve potpise, znači ja sam njima samo pomagao u radu. Na pitanje o tome je li njegov sin bio fiktivno zaposlen u udruzi ili razgovarao s Dom Plenkoneom oko incidenta, Kajtazi nije odgovorio, nego je pobjegao. Centralne vijesti. Sindikat pomoraca Hrvatske zatražio je od međunarodnih institucija pregled Jadrolinijinih brodova, budući da još nisu dobili od domaćih institucija izvješće o rezultatima istrage nakon pogibije 3 mornara na trajektu Lastovo. Naime, reakcije međunarodnih institucija sindikat je zatražio jer ni nakon gotovo 2 mjeseca nema izvješća nadležnih institucija o istrazi. Kao što vidite, institucije djeluju bez pritiska vlade i bez pritiska HDZ-a na njih. Sindikat brine što su tijekom trenutnog zatišja ponovno aktualizirane teze o isključivoj krivici posade trajekta Lastovo za tragediju. Što sindikat smatra nedopustivim i sramotnim jer kompanija nije omogućila niti minimalni sustav kontrole i sigurnosti pri izvođenju rizičnih radova. Kultivirajte se pod hitno, molim lijepo. U Muzeju suvremene umjetnosti u Zagrebu sutra završava drugi i jesenji dio Euriale, specijalnog festivala proizašlog iz slavnog Eurokaza. Završetak će označiti izvođenje Nordunga, 50-godišnje kazališne koncepcije, koji je premjerno izveden 1995. a traje sve do 2045. kada će i svečano završiti u svemirskom brodu. U slučaju da netko od glumaca umre, bit će zamijenjen znakom na daljinsko upravljanje, glumci i njihov govor bit će zamijenjeni ritmom, dok će glumice i njihov govor biti zamijenjeni melodijom. Više o tome govorio nam je u eteru Radio Nacionala naš kulturni gost, slovenski redatelj i autor ovog koncepta, Dragan Živadinov. Nordung je nadimek Hermana Potočnika Nordunga, pionir svemirskih letova. Rodio se na kraju 19. veka u Puli. Slušalci Radio Nacional sigurno znaju njegov rad, jer većina zna tako važan modernistički film Odiseja u svemiru Artura Clarka i Stanleya Kubricka.
Dakle, Herman Potočnik prvi je zamislio svemirsku orbitalnu postaju. Njegove su skice bile nadahnuće za film 2001. Odiseja o svemiru. 30 godina već je prošlo. Naš gost Živadinov otkrio nam je da je riječ o jednom informansu. In forma, biti u obliku. A oblik u kazalište je umetnost u vremenu. Svaka predstava u jednom trenutku počinje, u jednom trenutku završava. Ja ću sutra imati informans, govorim proces 50-godišnje predstave skupa s mojim prijateljem informerom koji prati digitalne moje impulze. I nas dvoje proizvodimo 30 godina od 50 godina te predstave. Nameti nacional! Nakon što je napustio grupu Hladno pivo, s kojim je proveo više od 30 godina i svojim pjesmama obilježio jednu generaciju, Mile Kekin započeo je prije godinu dana samostalnu karijeru. S njim je za novi broj tjednika Nacionala razgovarao današnji gost Mete Nacionala, kolega Dubravko Jagatić. Zapravo zanimljivo cijela ta njegova priča. Taj presjek karijere bit će naravno hitovi, veliki hitovi Hladnog piva, kao i njegovi hitovi samostalne karijere, što ranije već koje je započeo s nekakvim svoje solo albumima, što i naravno s ovim albumom Nježnom Johnom, koji je zaista odličan album. Ali zanimljivo da isto vremena te iste hitove izvodi ostatak grupe Hladno pivo, koje se danas zovu Savršeni marginalci. No, nas više zanima malo sočne političke priče. Njegova supruga Ivana Kekin aktivirala se u politici i nakon par godina nedavno obznanila kandidaturu za predsjednicu Hrvatske. Je li spreman postati prvi suprug? Odmah povukao paralelu i sa Jakobom Kitarovićem i sa gospođom Josipović i sa gospođom Milanović i naglasio je da su oni nastavili raditi svoje poslove kao da se ništa nije dogodilo, pa je stoga i on zaključio da će on nastaviti svirati, muzicirati i ići na turneje i sve ostalo što je do sada radio u životu. Sport i tjelovježba Radio Nacionala. Prva gaža bi mu bila na inauguraciji Buhimnu izvela. Od 18 sati na Aldo Drosini, dakle, igra se prva utakmica 9. kola Hrvatske nogometne lige. Istra 1-9-6-1 dočekuje Osijek. Puljani traže izlaz iz rezultatske krize jer u posljednja tri susreta su osvojili tek jedan bod. Osijek, s druge strane, u vrlo pozitivnom nizu. Oni imaju tri pobjede za redom u HNL-u, a prošli su i Varteksu u Hrvatskom kupu. Sutra su na rasporedu dvije utakmice. Lokomotiva od 16 sati dočekuje Goricu, dok će Slaven Belupo od 18.30 ugostiti Rijeku. U nedjelju od 16 sati Varaždin dočekuje Dinamo, Hajduk od 18.30 zaigraće protiv Šibenika. Ko ti je dao vozačku? E ti mater! Si čuo za žmigovac? Kud gledaš, budalo? Stanje u prometu. Kako je stanje na kolnicima, otkriće nam ekipa Hrvatskog autokluba. Kolnici su mokri i skliski, u većem dijelu zemlje mogući su odroni, osobito na cestama u Gorju i Jadranskoj magistrali. Do 28. listopada na autocesti Rijeka-Zagreb zbog radova zatvoren je izlazni krak čvora Oštrovice smjera Zagreba i Rijeke. Na autocesti A4 Goričan-Zagreb zatvoreni su ulazni krak čvora Popovec u smjeru Zagreba. Na čvoru Ludbreg zatvoreni su silazni krak iz smjera Zagreba i ulazni krak u smjeru Goričana i dionica između graničnog prilaza i čvora Goričan u oba smjera. Do 19. listopada svakodnevno od 7 do 17 sati na autocesti A1 zatvoren je čvor Gornja Ploča u oba smjera i državna cesta Udbina Gornja Ploča. Zbog vode na kolniku zatvorene su državne ceste Blatnica Pokupska, Koritinja, Šišljević, Rožen Breg i Grades Pokupske, Ljevo Središko, državna cesta u Ogulinu i državna cesta Ozalj Karlovac u mjestu Mahično i Jurovski Brod, Donji Bukovac. Pojačan je promet teretnih vozila na graničnim prijelazima Tovarnik i Bajakovo. Zbog nepovoljnih vremenskih uvjeta u prekidu su pojedine katamaranske linije. Hrvatski autoklub želi vam sretan put i ugodnu vožnju. Sjevni munjo, pukni grome! Prognoza vremena! To posto otprilike točna prognoza vremena možda! A što nam donosi subota, zna Kristijan Božarov.
Subota nam donosi pretežno oblačno vrijeme, mjestimice s kišom. U Dalmaciji će biti i pljuskova s grmljavinom, ali tamo se očekuju i sunčana razdoblja. Vjetar na kopnu slab sjeverni, na sjevernom Jadranu umjerena i jaka bura s olujnim udarima, u sjevernoj Dalmaciji sjeverozapadnjak, a na jugu Hrvatske će puhati jugozapadnjak. Jutarnja temperatura zraka u unutrašnjosti od 6 do 12, na Jadranu od 12 do 17. Najviša dnevna temperatura na kopnu između 11 i 16, a na moru od 17 do 22 Celzijeva stupnja. Bile su to centralne vijesti Radio Nacional. Radio Nacional. Centralne vijesti Radio Nacionala uredili su Anđela Parmać i Ivan Kapović. Šta je to? Ne smijemo pristati na to. Hologramske glasove posudili Tamara Pavlica i Igor Primec. Vi dok pokušavate obraniti neobranjivo, nemojte mi zamjeriti, uzrujani ste, vi se tresete, vi dogovorite, vi znate da ne govorite istinu. Tako je, mi smo već u polu nesvesti. Da, Gumbić je stiskao Vjeko Zuhrić Novaković koji nam se nije pohvalio da ima koncert u tvornici. Ne. Ni on ni Vili. Otkazano. Da, trebali ste vi biti headlineri, vama ne bi bilo otkazano. Dobio sam kao ono, kuš, onak, ono, ispod glasa sam dobio informaciju. Vjeko Zuhrić Novaković. Koji mi je otkazan koncert u tvornici? Mi smo to dijete, pokušavamo ga staviti na noge. Ne možemo mi dati djetetu da odmah uzme štrucu kruha i namaže paštetom i evo ga spremno je za školu.